Pozdrav ljudi. Za ovaj put pripremili smo životnu priču uspješne 30-godišnje Milice Grgić, koja je, čini se, ostvarila sve u životu, ali nažalost izgubila je onu njoj najvažniju bitku. Bitku protiv opake bolesti koju je vodila zajedno sa svojom majkom Verom. Ovo je priča o neiscrpnoj snazi, volji, želji, pređenim kilometrima. Ovo je priča koja se može desiti svakome od nas. Prije 6 mjeseci Milica Grgić, poznatija kao Mica Oklagijica, izgubila je svoju majku Veru, koja je bila simbol radosti i neuništive snage. Vera je, nakon hrabre borbe s karcinomom, koja je trajala 3,5 godine, preminula ostavljajući dubok i neizbrisiv trag u životu svoje kćerke. Njih dvije su međusobno obećale da će svaka njihova borba biti pobjednička, ali upravo to obećanje čini Milici svaki novi dan sve težim. U svojoj ispovijesti Milica otkriva koliko je bila posvećena majčinom ozdravljenju. Putovala je s njom gdje god je čula za ljekare koji bi joj mogli pomoći, zatvarala radnju i činila sve što je bilo potrebno. Iako je dala sve od sebe, sistem u našoj državi bio im je mala podrška. Dakle, 33. bila na spisku? Tako da je nakon nekih 9 ili 11 mjeseci, da sad nisam baš sigurna, ali tek došla na red. Ti lijekovi se ne mogu ni refundirati jer su upravo lijekovi sa spiska. Naravno, kao porodica mi si nije nakrekljivani važno da li možeš to refundirati, ne možeš, nama je bilo bitno da to djeluje i reaguje na nju. Ona je jako lijepo živjela u svojoj bolesti, ako se to tako može reći. Ja često sad imam momente, moram to spomenuti, gdje mi ljudi dođu i kažu, ovo pa dobro, neće, ne pati se više. Ja onako ljuti to odgovorim i kažem, ona se nije patila, zato što ona stvarno, ako se to može tako reći, ako će to neko shvatiti na pravi način, ona jako lijepo živjela u tom periodu i svugdje je išla, ja sam trudala da ispunim sve što je želala. Nije imala neke muke, čak nije ni izgledala kao žena koja ima neki problem. Aha. 2 godine je to bilo sve pod kontrolom i mirno i naravno uz redovne kontrole. Međutim, u septembru 2023. Otkrijemo tumor, odnosno metastazi, promjenu na malom mozgu. Mislim, sudeći da me sad niko ne shvati pogrešno, vjerujem da će mnogi dijeliti mišljenje sa mnom. Po našim ljekarima, neću reći da svi u istom košu, ali uvijek ima izuzetaka pozitivnih, a i negativnih. Po tome sudeći, moja mama je trebala umjeti prije 4 godine, kako su oni to tada shvatili. Medicina napred i mene žao što to ne ide u skladu, kao što sve ostalo i da. Ovdje u ovoj našoj državi i zemljama regiona na kraju krajeva. Ja sam onako pronašla neku kliniku gdje su ovdje svi me tužno gledali sa već unaprijed facom da će mi izjaviti sa učišće. Ja sam bila jako uporna u tome i mislim da negdje kako god neko ovo shvatio, ali mislim da sam stvarno od srca sam se borila. Jer naravno da sam željela da produžim život moje mame, ali je bilo meni bitno da je tu gdje kvalitetni život i da se da sve od sebe. Na kraju, rješenje je bilo bliznije, tako daleko u Zagrebu, postojena klinika kao jedina takvog tipa u Evropi, takvog sadržaja. Jako brzo ekspresno su mi pomogli i riješili problemi. Ona je bila super, bile smo same tamo, ja se jako plašila za nju ako bi bilo neka reakcija, međutim, to je jedna vrsta zračenja, tako ćemo reći, ciljano zračenje, na prednjih milion godina nego sve ove obična zračenja, tako da je ona bila u principu jako dobro. Ali njena onkologinja ili onkolog, kako god, je skinula u septembru sa tog pametnog lijeka, a jedan pacijent vjeruje svom onkologu, jel tako? A ja kao čerka iz dragog razuma nisam vjerovala tome, jer nisam mogla mam sama da kažem nastav da piješ taj lijek. I ona faktički nije bila pokrivena, ali kažem, u tom osnovnom terapiju, u tom nekom prijelaznikom mjestu. To da riješimo, kad imaš jedan problem, rješavaš njega, neke se tako stvari dešavaju. Ja neću reći da je neko kriv za to, ali ja vjerujem jako puno sudbinu i vjerujem da je taj dan kada je mama otišla bio njen dan koji je zapisan kada će otići, ali to zbog ovoga ili onoga, ali sam ponosna na njen borbu, njen snagu i činu i voljela bi da onako kroz tu moju priču da ljude probudim i da ne odustaju, da ne bude to rekao sada ovaj doktor nema dalje ili ima dalje. Mi smo otišli u Austriju na kliniku
kod čovjeka koji je bio prvo u šoku, kao da što je ona uopšte skinuta sa tog lika, lik nije mogao naškoditi. Drugo što je bio jako oduševljen tokom liječenja u smislu u takvoj situaciji, jer smo mi sve privatno radili, ne mogu reći na svoju ruku, ali sam stalno slušala više mišljenja, istraživala sam uvijek. Slobodno sad mogu da kažem da sam ponosna na to što sam se toliko borila i borila bi se da mogu da vratim nju još 20 godina ako bi ona bila dobro. Ali meni ako već nisam jedna meni jako bliska osoba moju jak je rekla onako lije pričenicu, nije mi za utjeh, ništa mi nije za utjeh, apsolutno ništa na ovom svijetu nije za utjeh, mi nisam sigurna koliko vrijeme pomaže. Ali je rekao rečenica, ako već nisi pomogla nju, je pomogla sa drugim drugima, da znaju bar da postoje neke putevi. I tim povodom ja negdje onako imam neki konstrukt plana da ću pokrenuti jednu humanitarnu fondaciju koja će nositi njeno ime. I to će možda biti moj način da ona živi vječno. Mm-hmm. A negdje možda i kao moje neko vjerovanje da kažu da kad neko ode, ako činiš dobro djelo, njegovo ime, on živi za uvijek. Tako da, kako god ja bila ponosna na svoju borbu, koliko god bila nekada i ljuta što tolike sam derete imala i negdje onako znam da niko na ovom svijetu ne zaslužuje da bude loše tretiran i znam da je ona sigurno ponosna na mene i možda mi nije mogla reći hvala zadnjih tih nekih 48 sati, ali im trebalo nikad ne traže jer njena ljubav poštovana za mene. Moja za nju, jer ja nisam, opet kažem, izgubila samo majku i nisam jedina na ovom svijetu. Ja to razumijem, ali svako svoju borbu nosi na svoj način. Teže od ovoga, ja mislim, samo čovjek ne može biti obrnuto. Negdje, Bože, ali negdje želim da se trudim da budem ne jaka. Jer nekad, puno sam dobila poruka gdje mi ljudi pišu da budem jaka i tako da jaka sam ja dovoljno bila sve ove godine. Neka čovjek mora se pustiti da ne bude jaka, ali negdje želim da ono živi i znam da će to biti moja hrana za dušu i negdje nešto što ću činiti, ali ona sigurno bila sretna zbog toga. Tako da negdje ne postoji lijek, ne postoji utjeha za moje srce sada. Samim tim gore, ja što sam jedinica i što je ona bila meni sve. Ali, mogli da sam se jako držala dobro u početku i da to čovjek od neku dobije od Boga tu snagu, neku gdje ne razumije kako je dobije. Čak imam i neke prekide u momentu osjećanja u nekim situacijama u početku tih par dana. Ali negdje je otišla jedan tako veliki dan. Kažu da posebno ljudi odlaze na Vaskrs. I negdje sam jednom i napisala, mislim da se čak jednom ti prenijela, tako sam ja rekla, bila si meni posebna, a sad znam da si Bogom. Evo, tim ja sam ovih dana posebno, jer od njenog rođendana sam onako posebno mi je teško. Možda sam postala tek u stvari pomalo i svjesna. Nakon njenog rođendana bio je tatin rođendan, a sutra je moj. I onda je to tako sve teže i ja znam da će vrijeme donijeti samo naviku da čovjek živi sa tim. Da ništa ne može vrijeme da izliječi, samo ti možda nauči vrijeme da živiš sa tom prazninom, a da će nešto nju nadoknati, ni jednom djetu na ovom svijetu, majku ne može ništa nadoknati, a ona je baš bila posebna. Spomenula si zadnjih tih 48 sati, kako su izgledala? Petka u popodnje već nije komunicirala, samo gledala, na mene reagovala. A subotu već nije, odnosno dan prije njene smrti, nije ni oči otvorala. Ali ja sam onako sjedla, sam pored nje ljubila i šaptala da je voli. Ona je pustila suzu, pa bi se kao nakašljala, valjda da mi da znak, ono čuje i sve je čuva. Ja sam, kad bi se plakala u momentu, odmakla bi se od nje, nisam želela da čuje da plače. I ona nije želela da umre, to je bila žena koja je bila puno života. Sigurna sam, u tom momentu nije želela da umre. Donara se jedne prilike izjavila da je ona sigurna da je dobila karcinom zbog mlijeka. Jesi li ikad ti u tom kontekstu razmišljala od čega se dobije karcinom? Nisam na taj način da kažem, ali sam sigurna da te generacije kao što je moja mama i generalno ovo podzemlje u kojem mi živimo, da nije baš dobro. Eto, tako bi rekla, posle tog nesretnog rata i ne znam ko zna šta mi sve to jedemo i pijemo i udišemo. Kažu da je rak dojke stresni rak, da tako ga zovu.
puno sam o tome čitala, puno istraživala, puno me ljudi zove i kad sazna diagnozu, ja onako, kod moje želje da dam te smjernice, neke opet se plašim da nešto i ne pogriješim, nisam ja ljekar, ali negdje, mislim da kako ono kaže ljudi, nije ovaj zvanje, zvanje i znanje nemaju jedno veze sa drugim, tako bih rekla. Mislim ja da ovaj, ima tu možda i genetike u većini slučajeva, ne konkretno sad kod moje mame da li ima, da li nema, ali ovaj, negdje ima tu i genetike, ja mislim ja da je upravo taj život nekakav i te generacije koje su to preživjeli. Mada ako to mogu tako reći, a tužno je i žao mi je što je tako i žalostno je da u zadnje vrijeme primijetim da je toliko ljudi obolilo od raka, da kao da je pandemija neka, kao da je grip neki, ne razumijem. Baš sam komentarisala sa prijateljima prije nekoliko dana da ja eto, nisam ni premlada, ni prestara, nije to tako dano. Sam ja negdje u mojim srednjoškolskim danima se sjećam kad neko oboli od raka, ja boli od raka i to je bilo strašno. Sad, nažalost, imam osjećaj da je to svakom je bolest, rak, samo je različita, da kažemo, mjesto na koje je mjesto. Da. Samo želim, eto, ako mogu dati neku poruku ili nekog u nekom brbut, neku nadu, koliko god je teško. Ako je kraj, neko rekao da je kraj, ne može niko od nas reći da je kraj, ni doktor, ni ja, ni bilo ko, u bilo kojoj sferi. Ja mislim, samo ovaj gore može da kaže kada je kraj, a ja bi uvijek rekla da uzrok smrti nije ovaj bolest, nego smrt. Tako da negdje moramo vjerovati to, svi vjerujemo u isto, da ovaj Bog uzma sve najbolje i da odlaze baš u trenutku kada Bog poželi bih u sebi. A koliko god, nažalost, nismo besmrtan ovaj, narod i čovjek, mislim, nije besmrtan, koliko god ostaje nama neka bol i tuga. Juče sam baš pročitala jedan onako citat koji kaže tužna istina kad izgubiš nekoga, kada si mlad, što ćeš ga se duže morati sjećati nego što si živio sa njim. Da, kad se nje sjećaš, kakva ti je ona sad u sjećanju i postoje li neke rečenice koje su stalno na pameti njenu? Najljepša na svijetu, kao što je bila. A svakim danom, svakog od jutra kad ustanem, ona je bila moj prvi poziv. Svaki savjet koji sam od nje dobila i kad se nisam slagala, apsolutno u svakom momentu svog života, u 3 mjeseca kako živim, a svaki dan je čujem šta bi rekla i kako bi odreagovala. Ja, moja prijateljica, ja sam išla na groblje i prvo što sam sa obom nasmijala, jedno trenutku je bilo, kako bi nam sad rekla, sklonite se sa tog sunca, zašto tu stojite, plačete, hajde idite vi negdje žurite. I uvijek je bila takva, bila je direktna, iskrena, otvorena, predobrog i srca bila. E, ja vjerujem da se dobri ljudi istraše rano. To je negdje onako meni uvijek u glavi, ne samo za nju, nego za neke ljude koje sam krivio, to onako znala i nepitno da li sam bilo prijatelj ili pomorodica, a koji su otišli možda rano ili prerano i mi smo sebični ljudi, mislim, svakom je rano kad izgubi svog nekoga, pogotovo majku, ja uvijek kažem, jer neko ima majku 90, bit će žao kad umre, a kamo moja mama koja je bila onako prepuna svog života, jako mladolika, te njene godine nju uopšte nisu priličile, a njen savjet svi bilo da se kroz život ide pjesmom i muzikom, da treba biti dobar čovjek. Čak me nekad ružila, ja sam nekako oštra, onako i crna i bijela, a ona je bila balans. Ona je bila i u porodici balans, i u prijateljstvima balans. I ostalo je tako velike i travne ljude. Ja nikad ni dan danas evo nisam uspjela odgovoriti ljudima na te sve poruke silne koje sam dobila. Nekad me i potresaju, nekad nisam imala snage u početku, nekad mi je drago kad vidim koliko zapravo ljudi živi sa nekom lijepom uspomenom na nju, pa tako samo neki ljudi u prolazi. Ostavila je veliki kralj na ljudi. Je li ona mislila tako kao ti da se karcinom dobija, to jest da je ona dobila karcinom od stresa? Ona nikada ni htjela da razmišlja. Ona je živjela, ok, živim sa tim i to je to. Idemo dalje i ne može to njoj ništa i nije njoj ništa i ona će biti dobro i uvijek je tako razmišljala. Blago postin, uvijek je bila sređena, uvijek je. Možda ako je imala neke teške momente, ne nije dala nikada i niko vidi. I sjećam se kada je izgubila kosu, a kosa je bila najveća boljka. To je bilo teže što je izgubila kosu i trepavice nakon hemolečenja nego sama dijagnoza. To je za nju bila smrtna kazna. Ja, ona je bila uvijek sređena, uvijek sfenirana, frizirka je, kosa je bila skoro do struka. Ali imala samo jedan taj krizni moment tu večer kada je primijetila da će opast kosa.
Ja sam ujutro otišla i donijela je, ne znam, 15 vrsta i modela perika, isprobavala je, pjevala, zezala se. Sjećam se da smo je zezali, pošto je crnka bila, cijeli život imala crnu kosu prirodno, pa ja smo je neku plavu periku stavili, pa se ona zezala kao da liči na Mariju, njegov je. Ovaj, kao da se distala, ona onda je izabrala neku periku i ujutro je ustala, topla je kafu, našminkala se, zalijepila umjetne trepavice, stavila perku i izašla odmah vani. I niko nije primijetio, ljudi su čak mislili da se ofarbala još išala, a da ne pričam o momentima kad išla na hemoterapiju, full make-up. Ja kažem, pa mama, gdje ideš ti? Kaže, no, pa ne mogu tamo da gledam, svi blijedi kao, ne znam što takvi dolaze. Da. Tako da je bila puna života, ona nije razmišljala o smrti, ona nije mislila da će otići. Nikada nije pomišljala, nikada nije pričala. Velika je bila veseljak u duši, začinila je i uljepšala svačiji život kogod je kad sreo, a bila je posebna, onako, znala je, ja to uvijek kažem, kako je niko kao ona nije znao da uljepša nekoga i predstavi ga i niko nije znao da se tako raduje tuđoj sreći kao ona. Želim ti što prije da realizuješ tu ideju kroz koju će ona vječno živjeti. Hvala ti puno na ovom Hvala te, razgovoru. Buđi, za prije svega na podrške. Hvala ti što si tu, da ako mogu probuditi u nekom je borbu i sigurna sam da ćeš u tom nekom planu biti uz mene. A negdje ja sam mislila to ostavim za neko vrijeme, kao dok malo dođem sebe, onda sam shvatila da ću možda prije oživjeti na neki način ako budem radila dobro djelo u njenoj ime. Hvala ti še Hvala. jedno.